su govorili da će ratovati 2 dana, onda će 3. dan klati, ubijati, silovati, pit kavu u Vukovaru. Hrvati su računali da ćemo izdržati 7 dana, mi smo izdržali 87 dana i svima smo pobrkali račune. Nismo mi tada ni znali ni ko nas napada, ni kolika je ta sila koja nas napada. I ovakvih je uništeno ili oštećeno preko 200 na ovom području. Ovaj je navodno bio najčišći, jel? Kad je recimo stari Jastreb kad je govorio, kaže u pupak ga gađa, jel? A dio je to? To je najbolje ovdje gdje se spaja, ovdje kupola i ovaj gornji dio. Ovaj je tank dobio ovdje sa zadnje strane. Evo ovdje ga je dobio. Vidite ovo što su popunili ovdje gore. Sa ovom iz Stiropola. To su odličja koja sam ja dobio 1991-1995. godine. Ja sam je prvi i jedini put nosio onda kad sam ih dobio. Poslije toga nikad i više nisam na sebe stavio. Nisam ih stavio iz razloga što me nikad niko nije pozvao na bilo kakvu svečanost, niti bilo koju prigodu da bi ih ja mogao nositi. To je najjadnije od svega. Kad mi dođe tako neko sav važan, sav pametan pa kaže, traži odgovor zašto je pao Vukovar. Mislim, ja odmah kažem da je postavljeno napačke pitanje. To je jedno glupo pitanje koje postoje samo oni koji nemaju veze s tim. Pravo pitanje je zašto se Vukovar uopće toliko održao. Evo vidite, ovdje je ova adresa, Trpinjska cesta 227. To je moja obiteljska kuća. I dobro vidite, to je sad ledina, tu sad nema ništa. Tu sam živio zajedno sa roditeljima do početka rata, roditelji su mi zarobljeni i dan danas ne znam gdje su sahranjeni, gdje su, što bi najviše volio od svega. Ovo je groblje hrvatskih branitelja u Vukovaru. Ovo je najveća grobnica poslije II. Svjetskog rata na prostorima Europe. Ovdje je preko 900 ljudi sahranjeno nakon pada Vukovara. Tijekom borbi za Vukovar poginulo je preko 3000, što branitelja, što civila. Branitelja poginulo i nestalo preko 1100. Nažalost, nema mi roditelja još tu. Ja sam 1997. godine izašao iz Hrvatske vojske. Nisam bio zadovoljan sa tadašnjim statusom, izašao sam iz vojske. Nudili su mi tada predsjedničku mirovinu. Ta predsjednička mirovina se dodjeljuje ljudima od osobitih zasluga za Republiku Hrvatsku. Tada sam imao 32 godine i nisam osjećao da trebam ići u mirovinu. Po meni u mirovinu idu stari ili bolesni ljudi. Ja nisam niti star, a nisam ni bolestan, pa ne osjećam se da sam za mirovinu. Malo mi smeta kad tako neki moji prijatelji ili tako neko kada razgovara sa mnom pa kaže, pa Marko ti si lud, zašto nisi? Pa nisam, zato što mi to ne pripada i smeta mi čak to kad kažu luci, ispada da sam ja lud zato što sam častan i pošten po tom pitanju. Ja se smatram da jesam i jako sam ponosan na to. Sve odražava naše društvo i državu u kakvoj jesmo, jel? Da je se po meni 92. 93. godine pred sud izvelo 5-6 tajkuna, tih ratnih profitera, da je se nešto ratnih dezertera ili ovi udbaša kojih je pune novine i ovakvi su naslovi o njima, još nijedan nije bio na sudu, ova država je bila puno časnija i narod bi drugačije razmišljao. I onda to ne bi bilo ništa ni čudno ni neobično da čovjek koji je bio toliko u ratu da nije, ako je zdrav, nije u mirovini. Ja u rat nisam išao zbog mirovine, nisam se borio za neke privilegije. Ja sam išao zato što mi je to dužnost i obaveza. Kako to sad ko shvaća, to je njegova osobna stvar. Ja sam ponosan na to što sam bio u ratu. Ja znam da su naši preci 900 godina se borili za Hrvatsku državu. Ko zna koliko je mojih predaka poginulo za tu državu. A eto, ja imam tu sreću i čast i priliku, ima cijela generacija da smo mi ti koji smo izborili slobodnu i neovisnu državu Hrvatsku. Ja mogu biti samo ponosan na to.